Tematski skup pod nazivom Gluhoslijepe osobe kako premostiti razlike u načinu komuniciranja organiziran je s ciljem da se stekne bolji uvid u različite obrazovne, društvene i socijalne vještine članova kako bi mogli što bolje komunicirati s drugom stranom. Kroz trogodišnju suradnju došli smo do spoznaje da je kultura življenja članova i mogućnosti uključivanja u aktivnosti društvenog života od udruge do udruge različita, što uvelike zavisi o mjestu prebivanja, starosnoj dobi, vrsti oštećenja vida i sluha i načinu komunikacije. Prikupljanjem i analizom dobivenih podataka ustanovljeno je da članovi udruge u međusobnoj komunikaciji najčešće koriste hrvatski znakovni jezik i u vrlo malom postotku taktilni znakovni jezik. Zajedničko je svim članovima da im u komunikaciji s okolinom i pristupom informacijama potrebna podrška osobe koja im pruža informacije o okolini i objašnjava što se nalazi i događa oko njih te prenosi informacije u komunikacijskom procesu.